Istarska kreditna banka Umag. Tradicija, sigurnost i uspjeh. Više od 60 godina s vama. Dvadeset nam je sati, srdačno vas pozdravljamo u vijestima Istre i Kvarnera na sredini radnoga tjedna i ove srijede. Pulski dječji dom Ruža Petrović, kojeg su djeca jednom prozvala Ruža koja ljubav pruža, državna je ustanova alternativne skrbi za djecu koja trenutno ne odrastaju u svojim obiteljima. Osim toga, dom od 2003. godine prati mlade bez roditeljske skrbi koji izlaze iz domova, u kojima mogu boraviti do punoljetnosti ili najdulje do 21. godine života. Vijesti otvaramo rubrikom Istra Plus. Članice pulskog Inner Wheel kluba Pula obznanile su rezultate svog 19. dobrotvornog koncerta pod nazivom Ostvarimo trajno nasljeđe. Novac koji je prikupljen išao je za uređenje dva stana koje koristi pulski dom Ruža Petrović. Riječ je o dva stana koja se nalaze u Nobileovoj ulici odmah do nekadašnje očne ambulante. Kako doznajemo od ravnateljice doma, grad Pula im je stanove ustupio još 2003. godine. Ovdje mi pružamo taj izvan institucionalni oblik za djecu i mlade u dobi od 18 do 21 godine života, s time da postoji mogućnost da dolaze djeca već od 16. godine ukoliko naš tim procijeni da su ona sposobna samostalno brinuti o sebi. Ovaj oblik je dobar i poželjan jer se djeca uče i poučavaju vještinama i tehnikama za samostalni život. U tim stanovima smiju boraviti tri stanara. U jednom su dečki, a u drugome djevojke. Do sad je kroz njih prošlo oko 40 mladih. Evo što su članice Inner Wheel kluba napravile novcem od koncerta kojeg su usmjerili u ovaj projekt, a riječ je o više od 44.000 kuna. Uredili smo po njihovim željama i potrebama upušteni strop, pošto je ovdje tavanski prostor iznad ovog prostora hladan i neuvjetan, sa termoizolacijom. Znači to smo uredili, napravili i kupili smo im dio namještaja od preostalog novca, trosjed, stol, kuhinski stol sa stolicama i kompletnu sobu za dvije osobe sa dva kreveta, noćnim ormarićima i ormarima. Osim noćenih sredstava koje smo dobili, još smo dobili od donatora firme koja je poklonila zavjese Pineta DO, znači materijal za zavjese, zatim gospođa iz obrta Matea sašili su nam te zavjese i još firma Urbi 72 donirala je dva PC-a sa printerima za korisnike, za mlade koji žive u tim stanovima. Svima je želja, kaže ravnateljica doma, da ovakvih stanova ima čim više, kako djeca ne bi stanovala u ustanovama, već u ovakvim okruženjima. U budućnosti nam je želja da dobijemo ili kupimo ovakve stanove gdje bi mogli živjeti već djeca od 7. godine uz pomoć odgajatelja, tako da bi stvarno živjela unutar obitelji. A što se tiče ovih stanova, nekako u ovom periodu moramo sada još promijeniti namještaj u ženskom stanu, zato što je stvarno derutan, jer od 2003. već je prošlo 15 godina, više nije funkcionalan, znači to nam je u ovom periodu. A ono, djeca, mladi, uvijek je potrebno svašta. Što vole mlade, to vole naša djeca. Općina Medulin, nakon velike investicije i ulaganja u dogradnju Medulinske osnovne škole dr. Mate Demarin, pokrenula je novo ulaganje, i to u predškolski odgoj, a riječ je o rekonstrukciji dječjeg vrtića Vinkuran. Radovi na rekonstrukciji dječjeg vrtića, koji je podružnica predškolske ustanove Dječji vrtić Medulin, započeli su ovih dana, a predviđaju rekonstrukciju unutrašnjeg prostora vrtića. Mogu reći da nakon višegodišnjih priprema krenuli smo prošle srijede sa rekonstrukcijom vrtića, dakle još prošle godine je provedena nabava. Od Ministarstva demografije smo dobili 177.000 kuna, ukupan projekt je nešto više od 700.000 kuna.
S PDV-om, evo, radovi bi trebali biti gotovi u roku od 90 dana, dakle u potpunosti se obnavljaju svi, dakle, građevinski, obrtnički, završni radovi, dobit ćemo potpuno novi prostor sa novom, naravno, kuhinjom, sanitarijom za odgojiteljice i za djecu, naravno. I zaista će to biti jedan vrlo uvjetan vrtić za, dakle, jednu vrtićku skupinu. Ovim će se zahvatom dobiti na poboljšanju kvalitete boravka djece u vrtiću bez povećanja smještajnih kapaciteta. Krajem proljeća očekuje se otvaranje rekonstruiranog dijela Vinkuranskog vrtića, a do okončanja radova djeca pohađaju centralni vrtić u Medulinu. Načelnik Bujić najavio za ovu godinu gradnju i još jedne predškolske ustanove. Sada očekuje i raspisivanje natječaja za vrtić Pomer, koji će imati dvije vrtičke i jednu jasličku skupinu. Dakle, tijekom ove godine će krenuti izgradnja i ciljamo da bi za sljedeću pedagošku godinu imali otvorenje i tog drugog vrtića, tako da se u tom smislu onda opterećenje na Vinkuran će biti definitivno manje nego što je sada, tako da je i srednjeročno gledano rekonstrukcija ovog vrtića u Vinkuranu sasvim dovoljna. Procijenjena vrijednost projekta je 7 milijuna kuna, koji je s nešto više od 5 milijuna sufinanciran iz Europskog fonda za ruralni razvoj. Više o ovoj i drugim aktualnim općinskim temama donosimo u sutrašnjem izdanju Medulinske kronike u 20 sati i 30 minuta. U subotu 16. veljače u Pulskom domu hrvatskih branitelja održat će se prvi sajam turističkih proizvoda. Program sajma danas je predstavljen u sjedištu Turističke zajednice Pule. U organizaciji sajma, ali i edukacija za male iznajmljivače koje su se i prije odvijale, sudjeluju turističke zajednice klastera Južna Istra, točnije Barbana, Fažane, Ližnjana, Marčane, Pule i Vodnjana. Prvi, dakle, sajam turističkih proizvoda Južne Istre otvara svoja vrata u 10 i traje do 18 sati. Ulaz je besplatan jer je sajam otvoren za sve zainteresirane. Na sajmu će izlagati 30 izlagača. Biti će to zapravo vrlo zanimljivo iz razloga što će ovdje moći svi se upoznati sa turističkim proizvodima posebnih interesa, tako da će moći vidjeti kroz virtualnu stvarnost, moći će se okušati i vidjeti kako to izgleda voziti bicikle, moći će vidjeti neke posebne aktivnosti, a isto tako ovdje je i gastro dio gdje će biti naši maslinari, vinari, zatim će se moći kušati rakije, med i proizvodi od meda. Kao što je već rečeno, pored sajma u Domu hrvatskih branitelja te će se subote održati i treće po redu edukacije za male iznajmljivače, za što je prijavljeno njih 200-tinjak. Ove godine smo im pripremili kao glavne teme diversifikaciju, sinergiju i ono što recimo je novina ove godine, znači pratimo isto tako što se dešava u zakonu, je rekategorizacija. Željeli bismo, znači, da naši iznajmljivači, osim što nude sami smještaj, da polako uvide da u principu to neće biti više dovoljno, odnosno da ako žele imati dužu sezonu i duže poslovati, da moraju i oni, znači, se nekako prilagoditi svim onim segmentima na tržištu, koji, odnosno kupcima koji bi to mogli biti naši budući kupci. Tako da ćemo se dotaknuti, znači, pet friendly smještaja, isto tako smještaja koji je prilagođen osobama sa invaliditetom, nekakav eko mod smještaja koji je u principu danas u Europi i šire veoma popularan i ima određenu kategoriju ljudi koji, znači, boravaju samo u takvim smještajnim kapacitetima. I tu nam je, znači, naš bike and bed smještaj koji, evo, radimo zajedno sa županijom i tu smo, mogu reći, možda najviše do sada i napravili. U subotu će u Domu branitelja biti predstavljeni i novi promo materijali koji se tiču klastera Južne Istre. Turističke zajednice klastera Južne Istre odlučili su i na ovaj način iskomunicirati u stvari tu potrebnu sinergiju između svih dionika turističkog prometa, tako da smo za ovu godinu pripremili u stvari materijale u tiskanom obliku, a biti će i online prezentirani, koji obuhvaćaju u stvari gastro segment, gastro proizvode, u stvari, da budem preciznija, gastro proizvode i s druge strane ponudu sporta i rekreacije sa područja klastera Južne Istre. Obuhvatili smo, apsolutno smo se trudili da obuhvatimo sve i isto tako ćemo se potruditi da u stvari distribucija tih materijala da bude sveobuhvatna, da je ponudimo svim turističkim subjektima koji se bave smještajem prije svega, ali i svim ostalim građanima, da bi mogli u stvari na jedan kvalitetniji način konzumirati sve ono što ovo područje nudi. Ove smo srijede u rubrici kratkih vijesti izdvojili.
Već nekoliko dana u Puli boravi novi Uljanikov strateški partner, Tomislav Debeljak. Jučer se sastao članovima uprave i predstavnicima sindikata, a na sastanku je rečeno da bi zaostala plaća uskoro trebala biti isplaćena. Ukoliko se uspije dogovoriti s ministarstvom, ubrzo bi se mogla osloboditi sredstva iz kojih bi se mogle isplatiti plaće radnicima Uljanika, rekao je Boris Cerovac, predsjednik Jadranskog sindikata. Slijedom obavijesti epidemiološke službe Zavoda za javno zdravstvo Istarske županije o pojavnosti gripe u populaciji radi zaštite hospitaliziranih bolesnika, do daljnjeg su zabranjene posjete u općoj bolnici Pula. Nakon prestanka navedenih okolnosti i mogućnosti ponovnih posjeta, opća bolnica Pula će odmah obavijestiti javnost. Proslavu Valentinova, dana zaljubljenih za parove s 50 i više godina zajedničkog života, i ove godine organizira općina Fažana. U multimedijalnom centru u četvrtak, uz ples i druženje, tradicionalno će se okupiti parovi koji slave okrugle obljetničke pireve 50, 55, 60, 65 pa i više godina braka. Za slavljenike će u 17 sati u vijećnici načelnik općine Radomir Korač prirediti prijem uz nezaobilaznu zdravicu, a zabava u MMC-u, na koju su pozvani svi mještani bez obzira na godine i na bračni status, započinje u 18 sati. Vesna Plavšić, ravnateljica Ustanove za zdravstvenu njegu i rehabilitaciju bolesnika Zlatne ruke, i liječnica Lorena Lazarić-Stefanović danas su se zaputile u Tursku. Radi se o nastavku aktivnosti projekta Put u novi život, odnosno pomoći djeci oboljeloj od cerebralne paralize. Ostvareno je zahvaljujući suradnji Ustanove Zlatne ruke i klinike Aci Badem u Istanbulu. Njihovi stručnjaci razvili su revolucionarnu tehnologiju kroz analizu i snimanje pokreta kod djece s cerebralnom paralizom. Prošle je godine kao prvo dijete iz Hrvatske na operaciji bio petogodišnji Leonel iz Labina. Nakon operacije je Leon lijepo reagirao na operaciju, on se oporavlja. O rezultatima je sada teško govoriti, kažem, za rezultate je potrebno vrijeme, puno rada, puno vježbanja. Zato smo mi poslali naše terapeute na edukaciju, išla je terapeutica iz Centra za rehabilitaciju djece, da steknemo nekakva nova znanja, da možemo to liječiti, pružiti ono što najviše možemo, da možemo biti tu kao i u savjetu i nekakvoj podršci i potpori. Akcija se danas nastavila odlaskom hrvatskih predstavnika u Istanbul na novu operaciju. Idem kao mama zapravo, djeteta sa cerebralnom paralizom, idemo u pratnju još, ja sam inače liječnik, i idemo sa još dva fizijatra iz Pulske i iz KBC Rijeka, iz Pulske opće bolnice Pule KBC Rijeka, kako bismo svi zajedno vidjeli rezultat, popričali sa timom liječnika koji liječe djecu i osobe sa cerebralnom paralizom, i da vidimo kako izgleda, zapravo tempirali smo upravo ovaj trenutak zato što je u petak jedna operacija koju bismo mi jako htjeli vidjeti. Ona se zove dorzalna parcijalna rizotomija. To bi bio glavni cilj, u stvari da malo vidimo, da uspostavimo suradnju i da eventualno budući naši stručnjaci i naši neurokirurzi mogu otići u Istanbul, educirati se, jer su oni zapravo vrlo spremni na suradnju i voljni širiti svoje znanje. Iz Istre potencijalnih kandidata za operaciju ima šestero, a trenutno se za operaciju priprema jedno dijete. U cijelom im procesu, postoperativnom liječenju te kupnji pomagala za rehabilitaciju pomažu aktivnosti Lions kluba. Mi kao Lions klub radimo cijelo vrijeme jednu humanitarnu, zapravo donacijsku podršku gdje skupljamo novčiće da možemo toj dječici onda omogućiti provedbu fizikalne terapije i drugih tih aktivnosti iz tih novaca. Tako smo imali koncert Elis Lovrić koji je bio predivan, gdje su se skupila sredstva za sad već četvoro djece koje mogu u tom dijelu otići, a i u nastavku u petom mjesecu imamo ponovno Budi anđeo lionizma u kojem ćemo ponovo ljude pozvati da nam se pridruže u tih donatorskim aktivnostima. Iz Turske se vraćaju već u subotu s novim znanjima i iskustvima kojima će, nadaju se, moći pomoći djeci oboljeloj od cerebralne paralize. U multimedijalnom centru općine Medulin na Medulinskoj placi održana je promocija slikovnice Slovarice Kad se miče ruke slože, autorice Maje Čarljenko. Pisam već sigurnih
15 godina, ali nikad je ništa nije objavljeno, možda po nekim novinama i tako, ali ništa ozbiljnije. I sad sam se odlučila na taj korak da sam spremna objaviti nešto ozbiljnije i to za djecu. Od autorice smo doznali zašto je dala naziv svojoj slikovnici Kad se miče ruke slože. Upravo ovo zato što se radi, osim što je to obična slovarica, radi se o tome da su djeca ilustrirala, znači s jedne strane to, a s druge strane vezano je i za dvoručnu abecedu koju koriste gluhe osobe i nadam se da će uz pomoć nje djeca pa i odrasli naučiti tu dvoručnu abecedu. To je 30 slova, stvarno treba par minuta da se nauči, tako da nadam se da ćemo ići ka tome, nekako otvaranju prema njima. Maja Černjenko je autorica slovarice, ali uz nju je bilo još nekoliko pomagača. Uvijek imam super suradnike, evo moj put sam stvarno oduševljena. Krenula sam s udrugom gluhih i nagluhih Istarske županije, predsjednica Svetlana Cukerić i meni je najbolje to što je bila uključena, znači dok su djeca crtala sa njima je bila umjetnica Vjekoslava Sošić koja je isto iz udruge gluhih i nagluhih i stvarno njihova sinergija mi je bila izuzetno interesantna i super su surađivali. Svetlana Cukerić, predsjednica Udruge gluhih i nagluhih Istarske županije, rekla nam je što misli o ovoj knjizi. Ja mislim da ova knjiga je odlična ideja, da će biti zabavna i poučna, ne samo za djecu, već i za odrasle osobe koje žele naučiti abecedu u hrvatskom i nacionalnom jeziku. Svetlana Cukerić također nam je rekla kako možemo naučiti znakovni jezik. I sad trenutno imamo otvorene tečeve znakovnog jezika. Svi zainteresirani mogu se slobodno prijaviti putem web stranica je mala, kontaktom, telefonom, ključiti u učenje znakovnog jezika. Dodala bi samo da to nije teško kako neki misle, to je jako lako, ima veze sa logikom i jako zabavno. Predsjednica udruge Medulin Art Ivana Demarin rekla nam je kako je iskustvo bio ovaj projekt. Meni je zaista bila izuzetna čast sudjelovati u procesu nastajanja ove slikovnice koja je nastala baš zbog sinergije jednog velikog broja predivnih ljudi. A šta mislim? Mislim, ideja začetnica je bila nekakvo rušenje barijera u komunikaciji. Maja je to vješto spojila sa zagonetnošću, jer komunikacija je sama po sebi jako, jako zagonetna, naročito između osoba različitih fizičkih sposobnosti. Tako da mislim da smo napravili dobru stvar. Izdavač je općina Medulin koja je financirala realizaciju cjelokupnog projekta pripreme i izrade ove publikacije. U ruci drži baš prekrasnu slovaricu autorice Maje Čeljenko iz Medulin Arta. Evo, zaista svaka čast udruzi i curama koje su se evo upustile u ovakav projekt. Evo, zaista je prekrasno spojiti dakle nas koji čujemo, dakle koji smo od rođenja, imamo tu sreću da možemo čuti sve oko nas i oni koji nemaju tu sreću. I upravo je ova slikovnica napravljena kako bi djeca koja čuju mogli komunicirati sa djecom koja ne čuju. Dakle, ne obrnuto, a usput i nešto naučiti o zavičajima i kroz čakavštinu i tako dalje. Tako, zaista prekrasan projekt i zaista sam ponosan da smo uopće imali priliku financirati takav projekt. Istarsko narodno kazalište, Gradsko kazalište Pula, bilo je prošlog petka navečer puno. Razlog je taj što je upriličen balet pod nazivom Četiri godišnja doba u izvedbi Ariston Probalea iz Sanrema. Balet je rađen prema poznatoj Vivaldijevoj glazbi. Koreografiju predstave potpisuje Marcello Algeri, a producentica je Sabrina Rinaldi. Inače, i Algeri i Rinaldi već su sa svojim baletima gostovali u Pulskom teatru. U produkciji još sudjeluje i pulski plesni studio Art Dance. Četiri godišnja doba, Le Quattro Stagioni, je naziv za ciklus od četiri koncerata za violinu i orkestar, dijelo talijanskog baroknog skladatelja, violinista i svećenika Antonija Vivaldija. Napisano je 1723. objavljeno dvije godine kasnije.
U 4 koncerta Vivaldi je pokušao pisati zvukom ljepote svakog godišnjeg doba i stvorio je ugođaj svakog od njih. Naprimjer, fortissimo u ljetu dočarava oluju sa grmljavinom, a visoki tonovi violina i staccato u zimi oštrinu leda i fenomena tipičnih za zimsko vrijeme. 4-godišnja doba pronađena su tek 1930. kada je u Nacionalnoj knjižnici u Torinu otkriveno više od polovice Vivaldijevih danas poznatih djela. Predstava je ispraćena velikim pljeskom publike. Nakon vijesti sa poluotoka iz Istarske, odlazimo u Primorsko-goransku županiju. Slikom i tonom i danas odlazimo kod kolega sa kanala Ri. Pogledajmo koje su nam novosti pripremili. Iako je prošloga tjedna odgođena odluka o otvaranju stečaja na 3. majem, te je vlada konačno izabrala strateškog partnera za Uljanik grupu, i dalje nema nikakvih garancija da će 3. maj opstati, poručili su sindikati. Kažu, nemaju argumenata da vjeruju upravi Uljanika, strateškom partneru i vladi. Mi se bojimo da uz PIN upravi Uljanika, strateškog partnera i ministarstva, da se izvuče Uljanik i još možda dobije debeljak koju godinu, a da 3. maj možda ne završi 26. u stečaju, ali da nakon toga ga gurnu u stečaj. Država bi se tada, dodao je Bačinović, rasteretila duga od 1,5 milijardi kuna, a Uljanik duga prema 3. maju. I bojim se, ako nas guraju u stečaj, isto tako mislim da guraju samu državu u kompletni stečaj. Agonija predugo traje. Počela je, podsjetili su, zbog nebrige Uljanika, a nastavila se zbog neodgovornosti vlade Republike Hrvatske. 3. maj je u situaciji u kojoj je kao žrtva hrvatske vlade i poslovodstva Uljanik grupe. 3. maj nije u situaciji u kojoj je svojom zaslugom. Poruka Plenkoviću, hoće li biti on taj koji će ugasiti svjetlo hrvatske brodogradnje ili ne? Slično pitanje premijeru namjerava postaviti i župan Komadina. Najavio sam se premijeru Plenkoviću, od 8 ujutro čekam prijem, da vidimo da li Hrvatska država misli ozbiljno spašavati brodogradnju, prije svega 3. maj. Tragično je i sramotno da ovi ljudi za stolom, uključivo i nas u županiji u gradu Rijeci, nisu upoznati s nikakvim planom restrukturiranja sa ponudama bilo kojega od partnera i 3. maj je prepušten sam sebi. Tu neodgovornu situaciju treba jednostavno prekinuti. Apsolutna odgovornost za budućnost 3. maja je na hrvatskoj vladi, smatraju predstavnici radnika, te pozivaju čelne ljude države da se usuglase, žele li brodogradnju ili ne. Ja bih apelirao prema njima da se konačno odluče u kojem smjeru oni žele ići, jer vidimo i dalje neodlučnost i nesigurnost u njihovim javnim istupima, to je žalosno i tužno. Posljednji jedan vapaj vladi Republike Hrvatske, resornom ministarstvu gospodarstva, da učini nešto. O otvaranju stečaja Trgovački sud u Rijeci ponovno će odlučivati 26. veljače. Ako se do 23. veljače ne odblokira račun 3. maja, radnici planiraju građanski neposluh. I ićemo u radikalnije akcije. Peta plaća je neisplaćena, mi zato nismo krivi, a držimo da smo trebali biti najbolje brodogradilište. Tek isplatom neisplaćenih plaća i deblokadom računa, smatraju sindikati, uprava i strateški partneri pokazali bi pravu namjeru da spase Riječki škver. A što nam kažu prognostičari za sutra? Kakvo nas vrijeme očekuje u četvrtak na Valentinovo? Doznajte u našoj rubrici Vremenska prognoza. Djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku. Ujutro u središnjim predjelima moguća magla. Vjetar slab, a prema otvorenom moru puhaće umjeren do jak sjeverozapadnjak, a uz obalu umjerena i jako bura i sjeverni vjetar. Do kraja dana ponegdje s olujnim udarima. Najniža jutarnja temperatura zraka između 4 i 8, a najviša dnevna od 11 do 14 stupnjeva Celzijusa. Bilo je ovo sve u vijestima Istre i Kvarnera za danas. Ostanite sa nama, na programu nas očekuje mozaična emisija Zapadna strana u kojoj gostuje pulski gradonačelnik Boris Miletić, a potom i pulska podružnica Sindikata umirovljenika Hrvatske. U 21.25 na rasporedu je emisija Iskreno sa gošćom Elis Lovrić. Potom slijedi U zdrav mozak. Sa vama smo opet u večernjim vijestima oko 22.40.
Srdačan pozdrav i ugodna večer. I sutra smo opet sa vama na Valentinovo.